Dođi duše presveti, sa neba nas posjeti, zrakom svoje milosti, zrakom svoje milosti. Poštovani gledatelji televizije Šibenik, lijepo vas pozdravljam. U ovom kratkom prilogu želimo reći nekoliko riječi o Duhu Svetome, o blagdanu Duha Svetoga. Naime, recimo najprije u liturgijskom kalendaru u koji uklapljamo i naša slavlja tijekom godine, slavimo dva velika otajstva. Jedno je vezano uz otajstvo utjelovljenja i rođenja našega Spasitelja, a drugo otajstvo je vezano uz slavlje Uskrsnuća. Oko ovoga drugoga okuplja se vrijeme prije toga koje zovemo vrijeme korizme kao pripravu za Uskrs. I nakon Uskrsa odbrajamo 50 dana vazmenoga vremena kao produženo slavlje Uskrsa. Evo, nakon tih odbrojanih 50 dana slavimo blagdan pedesetnice ili duhova. Započeli smo ovaj naš prilog prekrasnim himnom u čast Duhu Svetome koji se čita ili pjeva na blagdan duhova. Što se tiče blagdana duhova, nekako znamo koristiti nekoliko naziva. Duhovi, blagdan pedesetnice ili blagdan Duha Svetoga. Kad kažemo duhovi, mislimo da kako ne na neke duhove negdje, nevidljive neke utvare, nego mislimo na duhove u smislu manifestacije, očitovanja Duha Svetoga koji se pojavljuje nad apostolima u znaku ognjenih jezika, kako će izvijestiti čitanja, osobito djela apostolska. I upravo ta objava, odnosno ono po čemu će biti osobito prikazano kroz pojedinog svakoga učenika ili kasnije kroz svakoga vjernika, na neki način razdijeljeni taj Duh Sveti svakome prema njegovim potrebama i osobinama, nekako iz toga se onda izvlači umnožena, dakle, imenica duhovi. Kad kažemo pedesetnica, podsjećamo se na razne židovske blagdane. Naime, židovi su 50 dana nakon beskvasnih kruhova slavili blagdan sedmica ili prvih plodova nove pšenice. Uz žetveno obilježje blagdan je podsjećao i na Sinajski savez, jer se smatralo da su na putu iz Egipta upravo oko tog godišnjeg doba praoci stigli pod Sinaj i sklopili s Bogom savez. I treći naziv, zapravo najispravniji naziv za ovaj današnji blagdan je blagdan Duha Svetoga. Naime, blagdan treće božanske osobe presvetoga trojstva. Spomenut ćemo odmah da ćemo u nedjelju sljedeću slaviti upravo svetkovinu presvetoga trojstva. U kršćanskoj ikonografiji, kad govorimo o Duhu Svetoga, onda često ga se prikazuje ili opisuje kao vjetar, šum vjetra, što u ostalom je i opisano u čitanjima na blagdan duhova, ili recimo u himnu Duhu Svetome kaže ti prste desne očeve, ili opet u današnjim čitanjima blagdana duhova govori se o ognjenim jezicima. Kad već spominjem čitanja, pogledajmo upravo možda i najbolji izvor koji opisuje taj događaj jesu djela apostolska u drugom poglavlju, početni dakle reci. Kaže, kad je napokon došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istome mjestu. To je prema onome Isusovom obećanju i pozivu da ostanu zajedno, da bdiju i da iščekuju. Zatim pojavi se iznenada šum s neba kao kad se digne silan vjetar. To je ta, kako bih rekao, jedna izvanjska manifestacija onoga unutarnjega doživljaja i preobrazbe koja će se dogoditi kod učenika. Te siđe, ispuni svu kuću u kojoj su bili i pokažu im se kao neki ognjeni razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih.
Zanimljivo je također i ovo naglašavanje, dakle ovaj detalj, dakle svakome pojedinačno u obliku dakle razdijeljena jezika, to znači svakome pojedinačno se daje dar Duha Svetoga. Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima kako im već davaše Duh Sveti. Suprotno od onoga, sjećamo se iz knjige Postanka, kad su jezici bili razdijeljeni, kad se ljudi nisu razumjeli, ovdje se sada događa suprotno ili događa se ono izvorno, normalno, da se svi ljudi, makar govore drugim jezicima, makar su iz drugih naroda, međusobno sada snagom Duha Svetoga razumiju. Evo, poštovani gledatelji, još nekoliko riječi da kažemo o tome što zapravo danas crkva slavi. Dnevna misa uprisutnjuje silazak duha nad prvu crkvu sastavljenu od različitih naroda. Zadržavamo se na poruci dnevne mise koja je zgusnuta u vlastitom predslovlju. Evo nekoliko riječi iz toga predslovlja. Danas si dovršio vazmeno djelo spasenja. Danas si poslao Svetoga Duha vjernima, koje si pridružio sudbini svoga Sina. Danas se crkva predstavila svijetu kad si svim narodima dao poznavanje Boga, da te u istoj vjeri slave svi jezici na zemlji. U misnom vjerovanju ističemo kako vjerujemo u Duha Životvorca, te u crkvu jednu i katoličku. Na današnju svetkovinu produbljujemo tu dimenziju svoje vjere. Duh čini crkvu živom zajednicom vjernika iz različitih naroda svijeta. Poštovani gledatelji televizije Šibenik, na koncu ovoga našega priloga želim vam svima sretan i blagoslovljen današnji blagdan duhova ili blagdan Duha Svetoga Pedesetnice. Želim i vama i sebi da razumijemo poruku današnjega blagdana, a to je zajedništvo svih naroda svijeta koje se postiže unutar crkve, i to jedinstvom, vezom Duha Svetoga. Ali istovremeno i poziv Isusov da se ne zadržavamo zatvoreni u svoje strahove, brige i nekakve komodnosti, životne navike, nego da izađemo i da evanđelje koje smo primili, radosnu vijest i poruku ljubavi, prenesemo na ovaj svijet da se preteče u svako srce. Pa evo, pođimo i navijestimo to evanđelje ovome svijetu.